Poštovane zastupnice i zastupnici, na početku ovog govora želim svim novim progresivnim snagama čestitati na tome što su svojim ulaskom u drugi krug lokalnih izbora ugrozili opstanak okoštalih mahom koruptivnih struktura postojeće vlasti. Unatoč maloj izlaznosti, rezultati pokazuju buđenje svijesti kod naših građana da se vlast može i da se mora mijenjati. Samo po sebi to je dobra vijest, vijest koju treba slaviti, jer pokazuje da ima nade da ćemo uspjeti stvoriti državu kakvu zaslužuju svi naši građani. Nikada u povijesti niti jedna vlast nije toliko opljačkala, toliko osiromašila, toliko obezvrijedila Hrvatsku kao ova HDZ-ova. Nikada u povijesti moderne države niti jedan premijer nije bio toliko umišljen, toliko bahat, toliko arogantan prema sveukupnoj javnosti, prema medijima, prema oporbi, prema ovom domu, prema Hrvatskom saboru, kao što je to Andrej Plenković. Stoga mi je posebno drago da je ovakva demontaža HDZ-a i svih nepravdi koju je HDZ u državi generirao započela upravo za vrijeme njegovog mandata. No za pravu promjenu, za promjenu kakvu Hrvatska uistinu treba, nije dovoljno to da lokalne utvrde ove pokvarene vlasti preuzmu neke nove snage. Za korijenite promjene odgovoran je i zadužen Hrvatski sabor. Zato pozivam sve oporbene snage da se otvore dijalogu, da konačno počnemo razgovarati o tome kakva bi Hrvatska trebala biti, kakav bi trebao biti njezin ustroj. 3 godine su pred nama da reformiramo izborno zakonodavstvo, da skrojimo izborne jedinice tako da one budu ustavne, pravedne, da svaki glas podjednako vrijedi. 3 godine bi nam trebale biti dovoljno da osmislimo kakav ćemo teritorijalni reustroj napraviti, da smanjimo broj županija, gradova i općina do sljedećih lokalnih izbora. 3 godine trebale bi nam biti dovoljno da reformiramo hrvatsko pravosuđe, da promjene u pravosuđu ne svedemo na bitku između 2 brda čija će osoba biti izabrana na čelnu funkciju sudbene vlasti, nego da pravosuđe jačamo iznutra, jačanjem unutarnjih mehanizama kontrole i provjere, kakva danas zapravo uopće ne postoji osim kao puka farsa na razini formalnosti. Treba jačati sustav provjere imovinskih kartica sudaca i državnih odvjetnika. Treba jačati sustav etičke odgovornosti i disciplinske odgovornosti sudaca i državnih odvjetnika. Treba jačati i preventivne mehanizme. Čuvena transparentnost pojedinih gradova i općina zapravo je tek mali početak, tek jedan korak u dobrom smjeru, no daleko od transparentnosti kakvu javnost i mediji uistinu zaslužuju i kakvu trebaju. Otvorimo izmjene zakona u pravcu sređivanja stanja i na regionalnoj i lokalnoj razini na način da ćemo u ovom domu propisati što sve na internetskim stranicama pojedinih državnih tijela može i mora biti objavljeno. To je puno više od onoga što čak i u najnaprednijim jedinicama lokalne samouprave imamo sada. Oformimo registre javne imovine, nekretnina posebice. Otvorimo podatke o tome tko pojedine nekretnine koristi, kome su dane na korištenje najčešće za gotovo sitne ili nikakve novce. Otvorimo reformu naših gospodarskih ciljeva, smanjimo parafiskalne namete, pojednostavnimo procedure, olakšajmo život svim našim stanovnicima i svim našim poduzetnicima. Tek tada će na sljedećim lokalnim izborima rezultat tih izbora biti takav da će Hrvatska konačno krenuti naprijed. Hvala. Lijepo je od ministrice da je u 5 od 20 minuta koliko imala izložila ono što je smatrala potrebnim Hrvatskom saboru, a onda nestala u trenutku kada su se saborski zastupnici njoj trebali obratiti da daju svoje kritike na ovaj zakonski prijedlog. Čestitam na takvoj praksi. Nadalje,
U istom tonu nastavit ću da je sramotno da smo tek u ponedjeljak dobili raspored za ovaj tjedan, što onemogućava kvalitetnu raspravu u Saboru. Ako predsjednik Sabora ima vremena objavljivati svoje golišave fotografije u kupaćim gaćama na društvenim mrežama, onda valjda ima i vremena na vrijeme sastaviti tjedni saborski raspored. Ako nema vremena u radno vrijeme, može to učiniti i u fušu, kako to predsjednik Vlade voli reći. Ono što prvo treba ovdje istaknuti je da se ovo odnosi na Nacionalni plan oporavka. Dakle, plan o kojem smo razgovarali u Saboru, ali samo u vidu njegovog sažetka, dok se nažalost nitko od oporbenih zastupnika nije osvrnuo na cjeloviti plan koji je konačno objavljen za naš doprinos prekasno, budući da je objavljen netom prije nego što je poslan nadležnim tijelima EU. No, unatoč tome, ja sam ipak pogledala što se nalazi u navedenom planu koji ima preko 1000 stranica. I jedna stvar me doista ugodno iznenadila. Ovim putem, u tom smislu, zahvaljujem predsjedniku Vlade na uvrštavanju mojih prijedloga. Dakle, sada sam plan vrvi od ravnopravnosti spolova, štoviše, čak je uvažen i moj prijedlog mogućih iskoraka da se uvaži i pozicija muškaraca u pogledu problema s kojima se oni susreću obzirom na njihov spol, a to je primjerice nedostatak kvalitetnih pregleda koji bi bili preventivni u pogledu njihovog zdravlja, što bi onda dovelo do manjeg razboljevanja i manjeg negativnog utjecaja korona krize na njihovo zdravlje. Uvažen je i prijedlog da se donekle barem uvrsti prerađivačka industrija. Uvažen je i moj prijedlog interdisciplinarnosti, borbe protiv nasilja i osvrta prema socijali. Dakle, ono što je tu ključna poruka je da treba priznati prvo da oporba daje konstruktivne prijedloge, a to nije ono što se komuniciralo hrvatskoj javnosti. Drugo, da se ti prijedlozi i povremeno prihvaćaju, što bi bila jedna revitalizirajuća praksa kada bi je bili hrvatski građani svjesni. No, nažalost, moram primijetiti da i nadalje nije prihvaćen ključni zaokret, a to je davanje krila ovim planom privatnom sektoru, našim poduzetnicima, koji bi višestruko isplatili investicije umjesto da država ima ponovo kontrolu nad kapitalnim investicijama. To smatram osobito problematičnim, budući da slične najave dolaze i iz programa rukovoditelja drugog najvažnijeg budžeta u zemlji, zagrebačkog, koji potpuno također prešućuje potrebu i ulogu poduzetnika u svome programu. Mi trebamo podupirati proaktivnu Hrvatsku koja će i koja je u stanju stvarati dodatnu vrijednost, a ne ključne investicije ostavljati u rukama državne ili gradske, odnosno političke kontrole.